Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Ovo je Dnevnik televizije Herceg Bosne, a ovo su vijesti dana. Hamas ispalio više od 100 projektila na Aškelon, čeka se početak kopnene ofenzive. Izrael nastavlja žestoko raketirati pojas Gaze. 109 domaćinstava u Federaciji do kraja godine dobiva pomoć od Evropske unije. Donosimo detalje tko sve ima pravo na ovu pomoć. U Žepču danas održana svečana sjednica općinskog vijeća povodom dana općine. Danas se obilježava 200. obljetnica osnutka prve pučke škole u Bosni i Hercegovini u Tolisi, u Toliškom Franjevačkom samostanu. Danas je tim povodom održan međunarodni znanstveni skup pod nazivom Franjevci Bosne i Srebrene i školstvo od početka do kraja 20. stoljeća. Dok se čeka početak kopnene ofenzive, Izrael nastavlja žestoko raketirati pojas Gaze. Civilima koji su i dalje bez struje, hrane, vode i lijekova, izraelska vojska naredila je evakuaciju, odnosno da se više od milijun ljudi u 24 sata prebaci na jug opkoljenog pojasa. Militanti Hamasa civilima su rekli da ostanu, a o ovom sukobu s novinarom Hasanom Haidar Diabom razgovarao je kolega Goran Kutle. I danas su nastavljeni žestoki sukobi Izraela i Hamasa. Izraelska vojska je raketirala grad Aškelona, Hamas je uzvratio vatru. Žrtve se na obje strane broje u stotinama. Izraelska vlada je dala ultimatum Palestincima u Gazi za evakuaciju, dok je Hamas naredio da svi striktno ostanu gdje jesu, što može dovesti do prave katastrofe u idućim danima. Po mišljenju novinara Hasana Haidar Diaba, inače rođenog u Libanonu, a koji godinama radi i živi u Hrvatskoj, Izraelci žele povratiti ugled svoje vojske, koja godinama smatrana nepobjedivom. Ono što je prvo, onaj sobotni napad prošli, to je najteži udarac izraelsku državu. To pričamo u povijest, to znači u povijest ratovanja. Uvijek kad god su izbile ratove Izraela i Arapa, Izraelci uvijek su porazili tri i više vojske, a sada je jedna militantna skupina uspjela napraviti ono što je napravila, ušla na područje, ušla zapravo i napravila ono što je napravila. Darmar ponizila vojska koja uvijek slovi nepobježina za rušenje stambene zgrade, kvartovi, dućani, bolnice. Zar to osveta? Šta se, jel Hamas, njegova infrastruktura, jel ugrožena? Nije. Ajde, postavit ćemo jedno pitanje. Ako je Izraelci do juče bacili 600 raketa razni. To znači, Amerikanci to u godinu dana nisu bacili na Afganistan. I šta se dogodilo? Opet Hamas i dalje raketira područje Izraela i tako dalje i tako dalje. Ovaj sukob može imati dalekosežne geopolitičke posljedice, pogotovo ako se u sukob intenzivnije uključi Iran ili libanonski Hezbolah s jedne strane, a NATO odluči pomoći Izraelu s druge strane. Haidar Diab smatra kako je mir na Bliskom istoku moguć jedino ako Palestinci dobiju svoju državu po granicama iz 1967. ali ne uz vladavinu i utjecaj Hamasa. Po mojom duboko skromno uvjereni, jedini način da mi taj požar ugasite na Bliskom istoku, da zaista dođe do trajnog mira, jer generacija i generacija, 75 godina mi pričamo o sukobama između Izraelca i Arapa. Stvaranje palestinsku državu koja bi bila normalna, koja bi bila dostojanstvena, koja bi palestinci imali zaista dostojanstven život. Mnogi su u ovom sukobu naprijed zauzeli stranu, a održavaju se i prosvjedi diljem Evrope i među arapskim zemljama u kojima se daje podrška Palestincima. Prosvjedi su također sinoć održani u glavnom gradu BiH, Sarajevu. Haidar Diab navodi kako svi prosvjednici imaju pravo izražavati podršku Palestini, niti to netko može zabraniti, ali Hamas ne bi smio imati bilo kakvu podršku. Oko prosvjeda u Bosni i Hercegovini, ja ponavljam, ljudi imaju pravo na prosvjed. Da li to ima? Politički pozadine ja ne znam. Ali ljudi moraju, mislim, ti moraš izražavati svoj protivljenje, bilo kakav rat. I protiv ubijeni židova, nedužni ljudi, i protiv ubijeni nedužni civili u pojas Gaze. Mislim da to je pravednost. Jučer Netanyahu u svoj govor kaže 7.10. će uvijek ostati crni dan u povijesti Izraela. I to će ostati crni dan, jer Ja znam zašto on to radi. On pokušava kolektivno kažnjavati Palestinaca. I to ne ide na čast niti jedan političar. Zaključio je kako je nužna adekvatna reakcija međunarodne zajednice, a nikako daljnje poticanje sukoba. Vraćamo se vijestima iz naše zemlje. Federalni ministar rada i socijalne politike Adnan Delić danas je potpisao sporazume s načelnicima i gradonačelnicima općina i gradova u Federaciji. Sporazumi se odnose na provedbu programa pomoći Evropske unije kućanstvima u Federaciji BiH s ciljem prevladavanja krize uzrokovane rastom cijena energenata. Riječ je o pomoći od oko 64 milijuna maraka koja će sukladno programu utroška sredstava biti raspoređena za najmanje 109.000 ugroženih kućanstava u Federaciji Bosne i Hercegovine. Iznosi će biti između 300 i 600 maraka po kućanstvu. Ta sredstva dodijeljena Federaciji Bosne i Hercegovine strane viših nivoa vlasti, odnosno na osnovu sporazuma države Bosne i Hercegovine sa Evropskom unijom i da su to, posmatrajući šire, sredstva koja Evropska komisija dodjeljuje Zapadnom Balkanu, između ostalog i državi Bosni i Hercegovini. Mi imamo obavezu da ta sredstva spustimo nižim nivoima vlasti, općinama i gradovima i da krajnji korisnici ovih sredstava budu isključivo domaćinstva, ne pojedinačne kategorije, penzioneri ili bilo koja druga, nego isključivo domaćinstva. I zbog toga ovaj proces traje duže. Načelnici i gradonačelnici općina i gradova u Federaciji danas su potpisali sporazume. Načelnik općine Kupres Zdravko Mioč naglasio je kako će realizacija ovog projekta biti od velike pomoći i u budućoj izradi socijalne karte u općini Kupres, ali i u cijeloj Federaciji. Zahvaljujem svima i nadam se da će ova pomoć, bez obzira koliko ona možda u ovom trenutku i nije značajna, čuli smo negdje je to od 300 do 600 maraka, međutim, poznavajući našu socijalnu sliku, socijalnu kartu domaćinstava, ona će biti izuzetna za pojedina ta domaćinstva, ali nadam se da će, Evropska komisija je to prepoznala i da će prepoznati naša federacija ovaj problem da više pozornosti u budućnosti poklonimo i tim najsiromašnijima i da ne dozvolimo da u kategoriji siromašnih uđe oni koji to nisu zaslužili. Ja se nadam da će ovo biti zapravo samo početak ovoga projekta i da ćemo na kraju ovoga projekta, kao što je ministar rekao, da ćemo imati napokon relevantne podatke što se tiče Federacije Bosne i Hercegovine. Javni poziv bit će raspisan 23. listopada, a krajnjim korisnicima isplatu ovih sredstava izvršavat će općine i gradovi. Korisnici ove pomoći mogu biti samo najugroženija kućanstva iz 4 kategorije, i to korisnici socijalne pomoći, umirovljenici čija mirovina nije veća od zajamčene, uključujući i minimalnu, kućanstva koja primaju dječji doplatak i kućanstva u kojima maloljetnu djecu odgaja samo jedan roditelj. 50 zastupnika iz 16 nacionalnih parlamenata zemalja članica Evropske unije, među kojima je Hrvatska, poduprli su inicijativu da Evropska unija s Bosnom i Hercegovinom ubrzano otvori pristupne pregovore, što bi smatraju bilo poticaj za napredak naše države. Članovi izaslanstva Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine u Parlamentarnoj skupštini Vijeća Europe u Strasburu Sabina Ćudić, Saša Magazinović, Darjana Filipović, Mija Karamehić-Abazović, Mladen Bosić i Miroslav Ujičić zajedničkim aktivnostima osigurali su potporu više od 50 zastupnika u državnim parlamentima zemalja članica Europske unije i okruženja za ubrzano otvaranje pregovora Unije s Bosnom i Hercegovinom, među kojima su i zastupnici Davor Ivo Štir, Domagoj Hajduković, Zdravka Bušić te Marijana Petir, koja je tamo u poziciji zamjenice zastupnika. Europska komisija trebala bi u studenom objaviti izvješće o napretku Bosne i Hercegovine u prošloj godini te ocjenu je li provedeno 14 prioriteta koji su postavljeni pred zemlju, što uključuje i izbornu reformu. 14. listopada dan je općine Žepče. Datum je to njegovog prvog spomena iz godine 1458. a danas je obilježen svečanom sjednicom općinskog vijeća, a sve je pratila naša Olivera Dimać. Već 16 godina općina Žepče 14. listopada slavi kao dan općine, kada se prije 565 godina kao naseljeno mjesto prvi put spominje u pisanim dokumentima. Općina je to koja krupnim koracima ide naprijed, a njezinu posebnost i različitosti treba pretvoriti u prednost, jer općina je to koja po mnogo čemu prednjači u okruženju. Čulo je se na svečanoj sjednici općinskog vijeća koje su nazočili i brojni gosti. Šta je ovdje najvažnije reći, da je u tom periodu prije otprilike 6 stoljeća u našoj općini su živjeli, je bila poznata po multikulturalnosti, po pravoslavcima, katolicima, jevrejima, muslimanima koji su ovdje živjeli. Mi smo uspjeli za ovih 6 stoljeća da tako ostane i do dan danas i trudit ćemo se da u narodnom periodu, znači, budemo takva općina i primjer svim drugim općinama u Bosni i Hercegovini. Načelnik Mato Zovko govorio o urađenom u proteklom razdoblju s akcentom na infrastrukturu, no i ovog puta istaknuo je kako je za jednu općinu najvažnija dobra suradnja izvršne vlasti i općinskog vijeća, kao i svih javnih ustanova u općini i razvojne agencije Žepče, a sve u cilju stvaranja boljih uvjeta za život i rad njihovih sugrađana. Ja ću sa svog mjesta nešto reći što mi je najdraže i što sam radostan, a to je da sa 5.10. ove godine na području općine Žepče radi 5.989 radnika, da je izvoz sa Žepča 132 miliona KM, a uvoz 121 milion KM. To je nešto najdraže. To mi daje volju da i dalje radimo i nama svima obećava da se isplati rad, da se isplati ulagat i ono poduzetništvo koje smo uvijek razvijali i dalje ćemo razvijati, jer samo zapošljavanje na neki način i pomoć mladima zadržava mlade ovdje i mi ćemo nekakvim svojim mjerama koje imamo nastojati ublažiti odlazak mladi koji je najteži problem. Kako je u svom govoru istaknuo predsjedatelj Zastupničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Marinko Čavara, općina Žepče s načelnikom Zovkom na čelu može biti samo primjer jedne uspješne lokalne zajednice i treba ih podržati u onome što rade. Općina Žepče je primjer jedne uspješne lokalne zajednice, to se moglo čuti iz govora gospodina Mate Zovke načelnika. Malo gdje se osjeti toliki napredak nakon godinu dana kao što tu općine Žepče, a pokazuje se da svi zdušno rade svoj posao, počev od načelnika kojim nije teško ništa raditi, pa sam se našalio kroz ono kako radi i protokol i sve ostalo, ali jasno, ako se tako prva osoba u općini ili bilo koje instituciji ponaša, onda to je motivacija za sve oni koji su iza u sustavu, koji trebaju doprinijeti da sve funkcionira i to se u općini Žepče najbolje vidi. Načelnik Zovko je u svom govoru istaknuo i kako su radovi na novoj zgradi osnovne škole pri kraju, te za iduću godinu najavio preseljenje, a na mjestu sadašnje gradit će se nova zgrada općine. Priznanja i pohvalnice općine uručeni su za 5 sportskih kolektiva, a jedan od njih je i šahovski klub Žepče, koji se natječe u prvoj ligi Šahovskog saveza Herceg Bosne. Ja sam i na sjednici općinskog vijeća rekao da je to za nas velika čast, ta zahvalnica znači da smo mi nešto radili, da smo se mi trudili, rekao sam za ovaj dio sporta i bilo kojeg sporta treba vam mnogo rada, treba mnogo ljubavi, treba mnogo odvojenog, izdvojenog slobodnog vremena i kad to sve spojite onda i dođe i uspjeh. Prije početka svečane sjednice ispred spomena obilježja poginulim hrvatskim braniteljima izaslanstva su položila vijence i upalila svijeće. U Sarajevu je danas održan sastanak predstavnika Udruge poslodavaca Federacije BiH i Slovenskog biznis kluba koji okuplja slovenske gospodarstvenike. Cilj današnjih razgovora bio je kako unaprijediti gospodarsku suradnju i proširiti poslovanje između dvije zemlje. Sigurno da ima potencijala za suradnju kroz joint venture kompanije, kroz zajednička ulaganja, kroz kooperaciju, kroz razvijanje tržišta novi i tako dalje. Dakle, bezbroj tih mogućnosti. Mislim da to treba forsirati. S druge strane, Slovenija je zemlja od koje mi možemo dosta toga i naučiti. Oni su dakle, s prostora bivše Jugoslavije prvi ušli u Evropsku uniju, najrazvijeniji su, najveći standard imamo. Mi smo danas došli ovdje da izgradimo konkretan most između Slovenije i Bosne i Hercegovine. Mi smo mali slovenski klub, 500 najboljih poduzeća koji su svi članovi izgradili svoje poslovne priče na pošten način, puno njih iz garaža i tako da imamo jako kredibilnu infrastrukturu i članove i došli smo da napravimo ugovor sa udruženjem poslodavaca u Bosni da bi izmenjivali kontakte, poslovne prilike i našli puteve za bolju suradnju bez nekih politika, administracija. Povodom obilježavanja 200. obljetnice osnutka prve pučke škole u Bosni i Hercegovini u Tolisi, u Toliškom Franjevačkom samostanu danas je održan međunarodni znanstveni skup pod nazivom Franjevci Bosne i Srebrene i školstvo od početka do kraja 20. stoljeća. Ovaj skup zajednički organiziralo 7 institucija, a održan je pod visokim pokroviteljstvom Hrvatskog narodnog sabora Bosne i Hercegovine. Ovaj znanstveni skup okupio je eminentne povjesničare, jezikoslovce i Franjevce iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske koji su razmatrali 12 značajnih tema o povijesti školstva i ulozi Franjevaca u njegovom osnivanju i promicanju. Ono što se treba istaknuti u ovom kontekstu znanstvenog skupa kao takvoga jeste da su Franjevci bili nositelji tog kulturnog, duhovnog poleta, preporoda. A s jedne strane, znate, poznati engleski filozof Francis Bacon je rekao znanje je moć. U kontekstu toga da zapravo, a znanje dolazi iz naobrazbe, iz knjiga. Prema tome možemo reći da su knjige i naobrazba moć, a to su upravo oni htjeli prenijeti, potaknuti. Ja ću govoriti o utjecajima koje je školovanje u inozemstvu, odnosno visoko školovanje u inozemstvu, stavljalo na, da tako kažemo, čak i mentalitet bosanskih Franjevaca, u kojoj su oni to nove ideje usvajali ondje, pa su ih onda po povratku pokušali prenijeti u Bosnu i kako je to posljedice imalo na razvoj kako Bosne Srebrne, tako i katoličkog stanovništva u Bosni, riječ je o prvoj polovici 19. stoljeća. Pravac tog inozemnog školovanja uglavnom su bili samostani u današnjoj Mađarskoj, Slovačkoj i Hrvatskoj, pa onda i tu vidimo jednu određenu šarolikost ideja koje su bosanski Franjevci donijeli sa sobom po povratku kući. Franjevci su u prošlosti neumorno radili na opismenjavanju katoličkog puka, osnivanju i radu pučkih škola, gimnazije i višega školstva, odnosno franjevačke teologije. Gvardijan Franjevačkog samostana Tolisa, fra Mario Jurić, istaknuo je kako Franjevci i danas puno ulažu u obrazovanje. Franjevci i fratri i danas, nakon od 200 godina, puno ulažu svoga vremena, prije svega svoga vremena, svoje snage u obrazovanje, baš u duhovnu snagu, karakter, izgradnje današnjih mladih osoba, djece i mladih osoba. Pa evo, samo mi ovdje u samostanu, evo i nakon 200 godina, danas imamo školu gitare, klavira, pjevanja, svega onog gdje djeci se pružaju i kulturni izgradnja, ali prije svega i duhovna, a nada sve obrazovana kao u formiranju karaktera tih mladih ljudi. Skup je održan pod visokim pokroviteljstvom Hrvatskog narodnog sabora BiH, a potporu su dali i Federalno ministarstvo kulture i sporta, Vlada Republike Hrvatske, grad Orašje, Vlada Županije Posavske te Franjevačka provincija Bosne i Srebrene. Meni je drago da je ovo danas znanstveni međunarodni skup i da se daje vrlo jasna dimenzija ulozi katoličke crkve naših Franjevaca u našoj povijesti i oni su dominantno gradili zajedno s svima drugima koji su imali neke druge uloge, identitet hrvatskog naroda. I možemo biti ponosni za to da naša Posavina svake godine ima bar jedan ili dva znanstvena skupa koja svjedoče onome što mi jesmo. Kako smo gradili Bosnu i Hercegovinu kroz povijest, kako je želimo dalje graditi. Cijela ova priča o ovoj prvoj pučkoj školi nastaloj prije 200 godina je zapravo čarobna priča početka jednog znanja u jednom ambijentu koje nije obuhvatao samo tek puko upijanje znanja, nego i odgovor i držanje i stvaranje habitusa dostojanstva tih mladih ljudi i čini se kako tad, tako i danas nastavljamo upravo na taj način. Ovo je doista jedan važan događaj, 200. obljetnica osnutka prve pučke škole u ovom kraju. Obrazovanje je nešto u što sve suvremene države ulažu i trebaju ulagati. Stoga Vlada Republike Hrvatske pozdravlja ovaj znanstveni stručni skup i nastavit će kontinuirano podupirati razvoj odgoja i obrazovanja u Bosni i Hercegovini. Događaj je bio otvoren za svu zainteresiranu javnost, a kao rezultat ovog znanstvenog skupa planira se tiskati i zbornik radova. Oko trećinu svih malignih tumora kod žena čini rak dojke. U Bosni i Hercegovini je stopa incidencije viša nego u Europi i ima trend rasta. To je postao javnozdravstveni problem i velika je uloga udruga žena oboljelih i liječenih od karcinoma dojke koji napose u mjesecu listopadu pojačavaju aktivnosti kako bi javnost, ali svatko ponaosob, shvatili važnost redovitih ultrazvučnih ili mamografskih pregleda. Godišnje od karcinoma dojke u Bosni i Hercegovini bitku s bolešću izgubi preko 550 žena. Zato su važne listopadske aktivnosti udruga žena, oboljelih i liječenih od raka dojke, koje djeluju širom zemlje. No, svakako, na prvom mjestu je odgovornost zdravstvene politike, koja jednostavno mora više učiniti na planu ranog otkrivanja te opake bolesti. Kao što je ovih dana slučaj u Županiji Zapadno-Hercegovine, gdje su žene dobile poziv na kućnu adresu za mamografski pregled. Dok to ne postane ustaljena praksa, udruge će se i dalje boriti za prevenciju i spas ženskog života. Lakše im je naravno tamo gdje Dom zdravlja ima uređaj za mamografiju, kao Dom zdravlja Kiseljak. Znači više žena je u mogućnosti da se snimi, da se kontrolira i normalno da se više i otkrije. Ali je bolje da se otkrije nego da se zakasni i onda je malo teži put ka ozdravljenju. Mnogim udrugama je važna i potpora organizacije Think Pink. Kroz registracije koje se obavljaju u mjesecu oktobru i šetnja u Sarajevu, i ta sredstva koja mi prikupimo, znači ona idu u centralnu, u Think Pink mrežu i iz tih sredstava se organiziraju besplatni mamografi i onda mi tako dobijemo godišnje 1 ili 2 dana za područja koja su ruralna područja. Onkolozi uvijek naglašavaju kako samo pregled dojke nije dovoljna preventivna mjera, jer se samo 10% zloćudnih promjena otkrije nakon što se napipa kvržica na dojci. Opet, s obzirom da večeras pričamo o karcinomu, svaka promjena na dojci može da znači zaista rak, ali evo kao što ste i vi rekli, nije svaka kvržica rak. Zbog toga nam i služe pregledi i kod ljekara, ultrazvučni pregledi i mamografija. Zabrinjava i to i što sve mlađe osobe oboljevaju od karcinoma dojke, istaknula je na javnoj tribini doktorica Trogrlić. Ali moram napomenuti da i bez obzira što je ovo najčešće maligno oboljenje kod žena, ipak i muškarci mogu da obole od karcinoma dojke, tako da nekako savjetujem i njima da redovito obavljaju preglede, bez obzira javlja li se neka promjena ili ne. Sve strukture vlasti u našoj zemlji trebale bi svakom domu zdravlja pomoći nabaviti mamografski aparat. I tu nema mjesta nikakvom ali, kao ni činjenici da sve polazi od osobe pojedinačno i njezina ne shvaćanja odgovornosti za vlastito zdravlje. Džaba svi mamografi svijeta ako se to ignorira. Mještani Vrapčića okupljeni oko građanske inicijative jer nas se tiče danas u postavljanjem znakova opasnosti i simboličnim proglašenjem deponije Uborak opasnom zonom nastavili svoju borbu za zatvaranje i sanaciju tog odlagališta komunalnog otpada koji se nalazi u blizini Mostara. Više u prilogu kolegice Anđele Barbarić. Proglasili smo ovo područje opasnim, čime želimo ponovno skrenuti pozornost dok ne shvate ozbiljno ovu situaciju. Poručili su danas članovi inicijative jer nas se tiče koji su u naselju uz Mostarsku deponiju stavili oznake kako se radi o opasnom području. S obzirom da je kritična situacija ovdje na lokaciji Uborak i da se dešava iza ovih zidova se dešava nešto što vi vjerojatno ne znate, a mi znamo o čemu se radi. Znači ovo deponovanje otpada nije u skladu sa svim onim zakonima koji su propisani i mi to cijelo vrijeme upozoravamo gradske vlasti da se jedanput uozbilje kako bi donijeli sa Ministarstvom, Federalnim Ministarstvom okoliša jedno rješenje koje će biti u duhu svega toga kako bi se taj problem riješio. Mi znamo da je situacija izašla van svih mogućih granica, da je ovo postalo nesnosno za ljude koji žive ovdje u okolini, da je isto tako opasnost se proširila na ostale građane. Deponija Uborak dugo je izvor sporova s gradskim vlastima, a mještani kažu kako ovo područje nema uvjete za život. Kako žive što moraju. Jer ovdje to je stvarno nije nikakav uslov za život. Ovdje je zagađenost zraka, vode, svega, pogotovo kad su vjetrovi, to je neizdržljivo. Vidite vi koliko je ova deponija, to je u zrak otišlo, ali moramo se mi boriti. Zadnja solucija koja bude, bit će blokada sigurno. Dosta puta smo mi ljudima skretali pažnju na ovo, ljudima koji trebaju da riješe ovaj problem. Isto tako kad pričamo sa običnim ljudima pa i uputimo u probleme ovog uborka, nikome nije, u stvari niko ne zna šta je pravi problem uborka. Svi misle da uborak smrdi. To je najmanji problem. Ja to uvijek ističem. To uopšte nije problem. Problem je kako on djeluje na ljude u svojoj okolini, kako djeluje na biljke i životinje u svojoj okolini i kako uopšte djeluje na ovu regiju. Iz inicijative su naglasili da njihovo proglašenje deponija Uborak opasnom zonom nije samo čin prkosa, već očajnički poziv na pažnju javnosti i poziv na djelovanje gradske vlasti. U okviru 7. kola kvalifikacija za Evropsko prvenstvo hrvatska nogometna reprezentacija doživjela je prvi poraz. Na prepunoj Osječkoj Opus areni reprezentacija Turske minimalno je slavila i preuzela vrh ljestvice. Jutro nakon poraza medijima se obratio izbornik Zlatko Dalić koji je krivicu poraza preuzeo na sebe. Hrvatska je odigrala veoma lošu utakmicu i to je svima jasno. Od početka susreta Turska je bila konkretnija i pogodak odluke postigli su u 30. minuti. Ovo je bio prvi poraz Hrvatske u ovim kvalifikacijama, a ujedno i prvi domaći poraz Dalićeve Hrvatske u svim kvalifikacijskim ciklusima. Nakon dugo vremena smo imali jednu lošu utakmicu gdje smo bili svi loši. Ja ću početi prvo od sebe i preuzeti odgovornost i krivicu za ovaj poraz jer očito nisam dobro pripremio ekipu i u psihološkom smislu i u taktičkom smislu, jer prvo po vrijeme smo zaista loše izgledali. Široko, duboko, bez agresije, s puno grešaka, s puno problema i to je bilo baš loše. Protivnik u svim segmentima puno bolji od nas. Drugo polovrijeme bolje, ali nedovoljno za neriješen rezultat i svi se slažu kako ovo bio zaslužen poraz. I kapetan Modrić ni Sosa nisu očekivali ovako raspoloženog protivnika i svoju lošu igru. Mi smo bili dosta loši davno, nismo lošu utakmicu odigrali, pogotovo to prvo poluvrijeme. Ali dobro, šta je tu je, dalje sve imamo u svojim rukama, ovisimo o nama. Moramo se dignuti, rekuperirati, dignuti se za sljedeću utakmicu i odigrati puno bolje. I Turska isto pokazala dobro lice svoje reprezentacije. Tako da pohvale njima na pobjedi. U svakom slučaju nisu nezasluženo pobjedili, a mi moramo pogledati i analizirati ovu utakmicu šta smo loše radili, šta smo malo loše radili da u svakom slučaju popravimo to za nedjelju. A u nedjelju Hrvatska ide na teško gostovanje u Wales. U 7 međusobnih susreta Hrvatska nikada nije izgubila od sljedećeg protivnika. I dalje vatreni imaju sve u svojim rukama kako bi se uspjeli izravno plasirati na Euro. Wales je drugačija momčad koja igra na duge lopte, ima tog napadača, pun stadion, euforija, nekakva pritisak i to moramo mi izgurati. I moramo mi biti ti koji ćemo igrati kao drugo vrijeme protiv Turske tu u smislu visokog presinga, izaći visoko van i tražiti gol. Jer svakako neko povlačenje i dovlačenje ovoga centarfora u zonu 16 metara biće opasno. Hrvatskoj slijedi gostovanje kod Velsa. Utakmica je na rasporedu u nedjelju od 20:45. Nogometaš Zrinskog Hrvoje Barišić uspješno je odradio operativni zahvat te je počeo s treninzima. Barišić je objasnio o kakvom je operativnom zahvatu riječ. Pa ništa, evo, to je neka operacija koja je trajala sat i pol vremena, bio sam uspavan. Poslije operacije sam imao neki mali rez na preponi, tu su ušle sa nekim cijevima, ne znam ja sad to stručno, pržile mi te neke žilice koje su bile problem, I evo, sutradan sam već u 7:30 ujutro izašao iz bolnice i bio na kućnoj njezi jedno 3-4 dana. I evo, sad sam već u pogonu, danas evo, hvala Bogu, počinjem trenirati. Ekipa Zrenskog u posljednje vrijeme ostvaruje vrhunske rezultate, 4 pobjede u nizu, u prvenstvu tu je i dobra partija u konferencijskoj ligi, grupnoj fazi protiv ekipe Aston Ville. Da, evo, kad smo pobjedili AZ Alkmaar, rekli smo to je to, ne trebamo više ništa napraviti. I onda se otišlo gore protiv Aston Ville, odigrali su momci fenomenalno, ja sam stvarno bio ponosan na njih, mislim da i cijeli grad. I šteta što smo izgubili u zadnjoj minuti, ali ovo je stvarno veliki rezultat i nadam se da ćemo ovako nastaviti. U prvenstvu smo se vratili na pobjedničke staze, tako da mislim da samo tako treba nastaviti. I bilo je to sve za večeras. Hvala vam na pozornosti i ugodan vikend.